Lijepi pozdrav, poštovani gledatelji. Gledate emisiju Izbori 2020. godine. Kao što već dobro znamo, u nedjelju 5. srpnja izlazimo na izbore za izbor Hrvatskoga sabora, 10. saziva, a na listi Hrvatske demokratske zajednice u 9. izbornoj jedinici je i Božidar Kalmeta, kojega ugošćujemo danas u ovoj emisiji i predstavit ćemo vam dakle listu i program ove stranke na predstojećim izborima. Gospodine Kalmeta, lijepi pozdrav. Dobrodošli u studio televizije Dijadora. Hvala, pozdravljam vas i pozdravljam sve gledateljice i gledatelje televizije Dijadora. Evo, jeste li uzbuđeni pred izbore? Kakve su vam izgledi, kakve su vam šanse i što zapravo očekujete od ovih izbora? Pa znate, pred svake izbore smo svi uzbuđeni. Ipak je to jedna politička utakmica, demokratska, što je dobro i tako da je, drži nas jedna tako mala napetost, ali s druge strane smo mirni jer mislimo da ćemo polučiti uspjeh kakav smo i zamislili i koji mislim da će građani nam i omogućiti takav jedan uspjeh. Evo, u ovih 30 godina stvarno smo imali izbore u različitim situacijama, različitim okolnostima, od ratnih, poratnih, izgradnje države, pa i nekih međunarodnih iskušenja koje smo imali. Dakle, ali ovi izbori koji su pred nama su nekako ipak specifični jer događaju se, čini mi se, jedno vrlo izrazito krizno vrijeme. Krizna su vremena, teška su vremena. Evo i baš imamo izbore koji padaju u jedan takav kontekst. Kako gledate na to? Hoće li to utjecati na zrelost birača? Hoće li izlaznost biti velika? I kako će se to reflektirati i na vaš program i kako vi doživljavate izbore baš u ovakvim okolnostima koji su stvarno krizni i teški? Pa je, okolnosti su, evo, nisu na ovakav način nikad bile. Dakle, bilo je naravno teških okolnosti i u Domovinskom ratu i tako dalje. Naravno, to nije za usporedbu. To su bila vrlo, vrlo teška vremena. Ali evo i ovih 4 godine koji su danas dogodile se neke situacije koje, recimo, su niko nije mogao predvidjeti, recimo. Niko nije mogao u gospodarskom smislu predvidjeti da će doći do raspada skoro Agrokora, da će doći do jedne pandemije, to stvarno niko nije mogao predvidjeti. I to je na neki način, pogotovo ova pandemija koja je zahvatila ne samo Hrvatsku i cijeli svijet, to je doista na neki način, ne na neki, nego doista je to promijenilo na životne navike, utjecalo na gospodarstvo, na turizam. Dakle, to je jedan problem koji je tu i koji je velik i s tim se treba znati nositi, jer živjeti moramo, radit se mora, turizma mora biti, gospodarstvo mora funkcionirati. A s druge strane imamo tu opasnost pandemije koja vidimo da se i u ljeti, što nije tipično za viruse, da se virus i u ljeti širi, da je tu među nama. Tako da ovo jesu doista specifični izbori, odnosno događaju se u specifičnim uvjetima jedne, ja bih rekao, neizvjesnosti. Jer mi ne znamo, ako je sada u ljeti taj virus tu i ako je prisutan, što nas onda tek čeka na jesen ili na zimu, kad tek dođe ona prava sezona virusa. Da. Sigurnost je jedna od glavnih poruka cjelokupne izborne platforme Hrvatske demokratske zajednice na ovim izborima 2020. godine. Što mislite, hoće li sigurnost u nesigurnim vremenima biti možda jedan od razloga zbog čega će se možda birači upravo opredijeliti za kontinuitet stabilnosti i sigurnosti, ili će možda ova nesigurna vremena možda donijeti nekakve druge neočekivane posljedice? Ne, ja sam uvjeren da će se birači opredijeliti za sigurnost. Ja mislim da je svakom građanu zemlje sigurnost njega, njegove obitelji, dakle zemlje i tako dalje, na prvom mjestu. I mi smo imali priliku vidjeti da je u protekle, kažem, 4 godine, da sad ne ponavljam sve što sam rekao prije, ali ako se samo dotaknemo te pandemije koja nas je zahvatila, da je vlada i Andrej Plenković kao prvi čovjek vlade, da su doista napravili sve i da se Hrvatska, naravno zahvaljujući građanima koji su slijedili upute i nacionalnog stožera i vlade i tako dalje i tako dalje, da se Hrvatska tu pokazala kao zemlja bila najbolje organizirana od svih zemalja i da imala najmanje, da tako kažem, štete od te pandemije, za razliku, ne znam, da ne uspoređujemo Italiju i neke druge zemlje. Tako da se, u stvari, lideri se poznaju u teškim situacijama, u nepredviđenim situacijama, tako da ja vjerujem da će to sigurno građani znati valorizirati. S druge strane, to nije problem samo hrvatski, to je problem europski. Cijela Europa i cijeli svijet čekaju što će dogoditi na jesen. Mi tu opet imamo čovjeka koji ima izuzetan ugled u Europi, mislim na Andreja Plenkovića naravno, koji tamo i može i zna reći
I evo, mi smo zahvaljujući isključivo samo njemu dobili, odnosno dobit ćemo 10 milijardi eura za štetu od korone koja je nastala. A ja vas uvjeram da nije bilo njega da bi dobili nešto, ali možda bi to bilo 2-3 milijarde. S druge strane, evo, i u toj krizi je vlada stala čvrsto iza gospodarstva, stala je čvrsto iza svih onih koji nisu mogli raditi, da prime plaću, da ne osjete to. Opet to se moglo napraviti jer je proračun i proračun zadnjih godina i ekonomija zadnjih godina, sve ono što se događalo zadnjih godina je to omogućio jer je proračun, da tako kažem, bio u dobroj kondiciji i to se sve omogućilo bez nekih velikih stresova. Tako da jedan dobar rad vlade je omogućio da i ovu pandemiju i u tom gospodarskom i u svakom drugom zdravstvenom smislu možemo dočekati onako u kondiciji spremni. Tako da, evo, na ono vaše pitanje, ja sam uvjeren da će ljudi prepoznati to, da će ljudi prepoznati čovjeka koji se pokazao doista u teškim situacijama, nepredviđenim situacijama, koje nitko nije mogao predvidjeti, da zna funkcionirati, da zna misliti o svakom segmentu života u Hrvatskoj. Evo, spomenuli ste gospodina Plenkovića. Evo, svjedoci smo prije 2-3 dana i prvog sučeljavanja na nacionalnoj televiziji između gospodina Plenkovića i gospodina Bernardića. Evo, vi ste naravno predstavnik HDZ-a i zasigurno je Plenković vaš kandidat, tu nema sumnje. Međutim, evo, pitat ću vas ipak, je li vas možda u toj emisiji ipak nešto iznenadilo, je li ste očekivali da će biti takav rezultat sraza između Plenkovića i Bernardića i kako ocjenjujete to njihovo prvo javno sučeljavanje? Pa gledajte, Plenković je državnik. Plenković je državnik u pravom smislu riječi i vodi hrvatsku vladu i Hrvatsku u tom dijelu njegovih ingerencija kao državnik i prepoznat je vani kao državnik i to se te večeri vidjelo. Gospodin Bernardić je predsjednik najveće oporbene stranke. On još nije to. On još nije to. Da li će biti i kad će biti, pokazat će vrijeme. On je mlad čovjek i pred njim je naravno u svakom slučaju jedna politička budućnost, ali vidjelo se onaj dan na televiziji da se radi u ovom trenutku o dva različita kapaciteta, o dva različita čovjeka koji jedan doista ima u rukama sve i zna sve i drugi koji se, da tako kažem, ne želeći naravno nikoga uvrijediti, koji se još uvijek, da tako kažem, uči tom poslu. Tako da ja, i da nisam član Hrvatske demokratske zajednice, da sam običan promatrač i da razmišljam o tome kome da dam glas od ova dva čovjeka, ko da vodi sutra ovu zemlju i s kim će nam biti bolje, ja mislim da tu nijedan objektivni promatrač nema dileme da je to Andrej Plenković. Evo, idemo malo na listu Hrvatske demokratske zajednice u našoj 9. izbornoj jedinici, koja je naravno nama najzanimljivija, jer ćemo mi koji živimo na ovom prostoru imati priliku glasati upravo za te liste, dakle svih stranaka koje su vezane za našu izbornu jedinicu. Vaša lista od 14 ljudi, vi ste na posljednjem 14. mjestu. Evo, to je ovako malo simptomatično i znakovito. Mnogi će reći da, zadnji, ali najvažniji. Dakle, kako evo došlo do toga, zašto ste pristali biti 14. na listi i koja je simbolika i značenje te činjenice da ste evo i vi na listi koju odozdo, rekao bi, podržavate, nosite je gore nekako na plećima, rekao bih tako. Pa ja ću biti krajnje otvoren. Dakle, mi smo se dogovorili da prvi na listi bude jedan mladi ministar, jedan čovjek ispred kog je perspektiva i karijera političke itd. gospodin Malenica. A ja sam onda odlučio biti zadnji 14. I pokušati s tog mjesta popraviti, da tako kažem, odnosno ne popraviti, nego s tog mjesta da pridonijeti da ta lista dobije što više glasova. Mi procjenjujemo da ćemo mi dobiti u 9. izbornoj jedinici 8 mandata. Možda se ja malo i prevarim, ali tako je naša procjena, 8 mandata. Ako dobijemo 8 mandata, onda mi iz Zadarske županije imamo 3 sigurna. Dakle, na drugom mjestu Grozdanu Perić, na petom mjestu Raduši Mičevića i na 8. mjestu Josipa Bilavera. Dakle, imamo 3 sigurna koji ulaze u Sabor. Hoće li Josip poslije otići u ministarstvo, to su sad druge priče, nije bitno. Dakle, imamo 3 sigurna u 8. Mogućnost ovih izbora inače daje mogućnost preferencijalnog glasovanja. To znači, osim liste, vi možete zaokružiti nekoga od 14 koji su na listi. Mi smo se dogovorili da bi ja, s obzirom na, evo,
mene, da ne kažem sad sve drugo i ono što je iza mene i dugogodišnji gradonačelnik i ministar i tako dalje, tako dalje, da bi ja eventualno mogao proći preferencijalno. Ne znači da hoću. To naravno ovi su biračima. I onda smo se dogovorili, jer ako već imamo tri sigurna, ajmo onda da i ti, odnosno ja, kao 14. prođem preferenc, u tom slučaju mi imamo 4. I to onda daje jednu dodatnu snagu toj našoj listi, daje dodatnu snagu kandidatima iz Zadarske županije, a onda mi ćemo moći, naravno, s tom jednom političkom snagom i političkim kapitalom pomoći, naravno, i županu, i gradonačelniku, i gradonačelnicima našim, i načelnicima, i uz pomoć ministara, da se ovdje u Zadru, u Zadarskoj županiji, realiziraju novi razvojni projekti, novi projekti koji će poboljšati i turizam, i gospodarstvo, i tako dalje. Znate kako to ide. Da. Evo, dugo ste u politici, evo da vas pitam i to, ukoliko se dogodi taj scenarij da recimo dobijemo 4 zadarska saborska zastupnika na listi u 9. izbornoj jedinici, je li se to reflektira direktno i na mogućnosti i na snaženje jedne lokalne zajednice, recimo da u razgovorima za formiranje izvršne vlasti, da traži svog ministra, da traži svoje državne tajnike, da ojača ta izvršnu vlast sa vlastitim kadrovima? Apsolutno da, gledajte. Vi znate da kad smo nekad nosili 10 mandata, ja sam tada bio prvi na listi, pa i 9 mandata, mi smo tad znali po 3 ministra imati. Imali smo 3 ministra. Dakle, to je jedan politički kapital preko kojeg ne može niko proći i to je jedna osnova za tražiti. Čekajte, mi hoćemo imati ministra, mi hoćemo imati, a imamo puno mladih ljudi koji mogu biti ministri, mi hoćemo imati još nekog državnog tajnika, mi hoćemo i tako dalje, tako dalje. A sve to onda utječe na to da ovaj kraj se može preko tih ljudi, naravno, bolje razvijati, da može biti bolje, više projekata i tako dalje, tako dalje. Da vas pitam sad, kad smo već na ovoj temi, sastav lista, Zadrani na listama i tako dalje, usporedbom lista, ajmo reći, najkompetentnijih stranaka za koje pretpostavljamo da će možda neke od njih i dati po jednog ili dva zastupnika u Saboru, znači to je vaša Hrvatska demokratska zajednica koja, i kažete, ima 3 do 4, praktički 3 sigurna, možda i 4. Iz naše županije. U županiji, tako je. Imamo SDP. SDP, mislim da je gospođa Renata Sabljar-Dračevac druga, što je također izgledno, treba biti objektivan, izgledno da će ona sigurno ući u Sabor na toj listi. I sad imamo još ove dvije stranke koje će možda jednoga ili maksimalno dva dati, međutim, među tih prvih dva nema Zadrana. E sad, koliko je važno i je li uopće važno da Zadrani budu izvjesni kandidati i koliko to znači za Zadar i županiju da ih predstavljaju baš ljudi sa zadarskog kraja ili možda ljudi koji zapravo sa zadarskim krajem nemaju baš neke velike konekcije i veze? Ovi izbori su tako koncipirani. Dakle, mi iz Zadarske županije na listi 9 izborne jedinice HDZ-ovoj listi imamo 5 mjesta. Šibenik ima 4, Šibensko-kninska županija, onaj dio Splitsko-dalmatinske 3 i Lika 2. Što to govori? To govori da svaka županija ima svoje predstavnike. E sad, dolazimo do toga. Naša lista ima na prolaznim mjestima ljude koji ovdje žive, koji će ovdje živiti, koji ovdje rade, koji ovdje dijele dobro i zlo s ovim krajem, koji dijele dakle, svaki dan, dakle, koji nisu negdje drugdje, nego žive ovdje sa svim građanima, kao građani ovoga grada i ove županije. I ja mislim, i siguran sam u to, da je uvijek bolje imati nekoga kog ćete predstavljati koji s tobom živi i koga možeš sresti i, ne znam, na pjaci, koga možeš sresti i u kinu, i na sprovodu, i na vjenčanju, i na kalelargi, ili negdje po Kotarima, Bukovicima, otocima itd. itd. nego nekoga koji dođe jednom u 4 godine ovdje, u pravilu najprije kažu da ništa ne valja, ne znam šta i tako dalje, tako dalje, ovdje u našoj županiji, u gradu i to, obećavaju brdo i doline, nakon toga kidnu i više ih niko 4 godine ne vidi. Nemojmo glas dati tim ljudima. Dakle, mi, lista Hrvatske demokratske zajednice, ima na prolaznim mjestima 3 osobe koje žive u ovom gradu i ovoj županiji. Dobro ste rekli, osim naše liste, tu još Renata koja će proći, ali ove druge liste. Vi ako zaokružite, recimo, dakle, nemam protiv nikog ništa i ovo ne znači da ja bilo koga želim omalovažiti ili bilo što. Ali mi koji ovdje živimo, ako zaokružimo listu gospodina Škore, što to znači? Mi smo tada zaokružili da nas predstavlja
gospodin Zekanović, koji živi u Šibeniku, ili ako prođu dva, da nas zaokruži gospodin, ne znam ko je, ja mislim Jović, koji živi u Splitu. Pa ja mislim da ćemo bolje mi zastupati ovu našu županiju koju ovdje živimo, neko oni drugi. Oni nek zastupaju svoj kraj. I to je to, jer prvi na toj listi gospodina Škore, koji je Zadre četvrti, nema šanse proći. I mislim da je to jedna poruka važna koju bi naši građani trebali znati, da treba glas dati doista onome koji ovdje živi i koga se može sresti, vidjeti, pitati, pa i vikat na njega, pa i kritizirati, pa i reći itd., nego onoga koga samo možeš gledati na televiziji i bez okusa i mirisa. Dakle, ne može doći do njega ni na način. Da vas pitam, gospodine Kalmeta, vi ste 14. na listi i sad evo prema brojnim i nekakvim analizama i prognozama koje se mogu čuti ili pročitati itd. mnogi prognoziraju da ćete s obzirom na nekakav svoj politički kapital i karizmu koji ste izgradili u 20. godina, pogotovo u Zadru i Zadarskom kraju, da ćete vi preferencijalno proći na toj listi. E sad, ako se to dogodi, onda postavlja se pitanje hoće li Božidar Kalmeta biti u Saboru ili ćete možda taj uspjeh prepustiti mlađima. Je li možda u ovom trenutku znate zapravo kako ćete finalnu odluku donijeti? Gledajte, ja sam rekao da postoji mogućnost da ja možda mogu proći preferencijalno. Nije lako proći preferencijalno. Znate, da bi se prošlo preferencijalno, vi morate dobiti 10% glasova koliko je dobila lista. Znači, ako lista Hrvatske demokratske zajednice dobije 100.000 glasova, ja moram dobiti 10.000 glasova. Ili ako dobije, ne znam, 110, ja moram dobiti 11.000 glasova itd. Da, to je najprve ko jamči. Sve ovisi o volji birača i volji građana. Njihova riječ će biti zadnja. Ja nikad nisam iznevjerio svoje birače, niti ću to napraviti. Tako ćemo napraviti ovaj put. Tako da čekamo 5. srpnja. Čekamo 5. srpnja. Ne mogu reći hopa ne skočiti. Treba reći skočiti pa reći hop. Imamo i na listi, spomenuli ste, evo, gospođa Grozdana Perić je druga, sigurno ulazi, gospodin Rade Šimičević ulazi, Josip Bilaver ulazi, ali imamo i mladu gospođicu Nikolinu Baradić, koja je, čini mi se, 11. na listi. Postoji li način da i Nikolina Baradić postane saborska zastupnica ukoliko se kasnije u kreiranju izvršne vlasti dogode pomicanja prema drugim? Josip Bilaver je jedan vrlo, vrlo sposoban državni tajnik i ja moram to reći, čovjek koji puno projekata je pomogao realizirati u našoj županiji. Evo, sutra se potpisuje jedan projekt sanacije Nove rive u Zadru koji je vrijedan 75 ili 80 milijuna kuna, ne znam. To je on, dakle, uspio iz europskih fondova dobiti novce koje ko zna kad bi ih dobili. Dakle, on sigurno da će, kad HDZ formira vladu, da će ostati državni tajnik. U tom smislu, umjesto njega, naravno, nekoga mora mijenjati. Mijenjat će ga sljedeća na listi, a to je gospođica Nikolina Baradić. Izlaznost. Kakva vam je procjena izlaznosti? Hoće li ovaj put ljudi izići na izbore i je li možda ova krizna situacija možda nekakav dodatan poticaj ljudima da ipak iziđu na izbore i da izaberu one za koje su uvjereni da će ih najbolje zastupati u sljedećem razdoblju? Što se tiče izlaznosti? A teško mi je reći. Ja mislim da neka prevelika izlaznost neće biti. Znate, ipak ljudi malo prezaju te korone. Mada će tu biti svi uvjeti da se to može napraviti u jednoj sigurnosti. Ljeto je, nećete vjerovati, mnogi uopće ne znaju da su izbori. Ima ljudi koji znate, mi koji smo u tome, nama je to sad ono, ali ima ljudi koji imaju druge stvari, koji druge stvari preokupiraju. Druge prioritete u životu i bave se svojim poslom, brigama. Tako, i politika je zadnja stvar na svijetu. Tako da, ja ne očekujem evo neku posebno veliku izlaznost. Ali, Bože moj, gledajte, svaki ima pravo izaći, pa onaj ko izađe će glasovati, onaj ko neće, to je volja svakoga pojedinca i nek svak postupi onako po svojoj savjesti, po svojoj volji. Evo, kad smo već kod poruka biračima, evo, još nam je minuta, dvije do kraja, možete li možda imati neku poruku za birače vaše stranke i općenito za sve ljude koji će 5. srpnja izići na izbore i zaokružiti svoje kandidate koje preferiraju? Pa sve ovo što sam rekao do sad, dakle, izbori su, kako ono kažu, praznik demokracije i u demokratskim društvima izbori omogućavaju svakome od nas da u tajnom glasovanju zaokruži onoga za koga on misli da je najbolji. Ja mislim da to treba iskoristiti, da ljudi izađu na izbore, tako da ja pozivam ljude da izađu na izbore nedjelju i da zaokruže, naravno,
koga oni misle najbolje. Ono što ja mislim da je najbolje, a to je da i pozivam zato birače da zaokruže listu broj 10, listu Hrvatske demokratske zajednice. Time ćemo omogućiti i dalje Andreju Plenkoviću da bude premijer u Republici Hrvatskoj i da uspješno vodi Hrvatsku i u zemlji, ali i u inozemstvu, odnosno u Europi i svijetu, i da imamo jednu sigurnost, da znamo da se u bilo kojim situacijama imamo čovjeka koji će znati sigurno i stabilno voditi ovu zemlju, voditi računa o svakom čovjeku, svakom žitelju ove naše lijepe Hrvatske. I druga stvar, da zaokruže naravno listu broj 10, jer na listi broj 10 su ljudi iz Zadarske županije, ljudi koji ovdje žive, ljudi koji ovdje su dokazani na svojim poslovima i prije i koji će sigurno znati boriti se za interese ove županije, koja se mora i dalje razvijati, koja mora i dalje biti još gospodarski jača, još turistički jača, koja mora širiti svoje potencijale, a sve u funkciji još više radnih mjesta, boljeg standarda, bolje plaće, boljeg života općenito, a to lista broj 10 Hrvatske demokratske zajednice apsolutno može i hoće osigurati. Eto, bolji standard i bolji život želimo svim našim dakako žiteljima, građanima Zadra i Zadarske županije. Gospodine Kalmeta, hvala vam na gostovanju, želimo vam naravno puno uspjeha, a neka presudi volja naroda. Uvijek volja građana, tako je, mora presuditi. Hvala i vama. Hvala lijepo. Bio je to Božidar Kalmeta, kandidat na listi Hrvatske demokratske zajednice u 9. izbornoj jedinici. Poštovani gledatelji, gledali ste emisiju posvećenu izborima 2020. Lijepi pozdrav.